Sada je jasno da smo postigli najnevjerovatniju političku stvar. Pogledajte šta se dogodilo. Zar ovo nije ludo? U svom pobjedničkom govoru, novoizabrani predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump ponovio je program za naredne 4 godine. Sigurnost granice ostaje glavni prioritet. Kazao je kako će pokrenuti najveći program deportacije kriminalaca u američkoj historiji i pozvao na smrtnu kaznu za svakog imigranta koji ubije američkog državljanina ili službenika za provođenje zakona. Moćan govor u izbornoj noći. We're going to have to seal up those borders and we're going to have to let people come into our country. Morat ćemo zatvoriti te granice, ali isto tako i dozvoliti ljudima da uđu u našu zemlju. Želimo da se ljudi vrate, ali moraju ući legalno. Novoizabrani potpredsjednik J.D. Vance dotakao se još jedne ključne teme iz agende. I nakon najvećeg političkog povratka u američkoj historiji predvodit ćemo i najveći ekonomski povratak. Otplatit ćemo dug, smanjit ćemo poreze. Manje je jasno kako će nova administracija ostvariti svoje ekonomske ciljeve bez povećanja već rastućeg deficita. Ali Trump je u svom govoru spomenuo osobu koja bi mogla pomoći. Riječ je o tehnološkom mogulu Elonu Musku, za kojeg je Trump rekao da će voditi komisiju za efikasnost vlade kako bi se smanjila potrošnja i spriječile prevare. Trump je komentirao Maskovo nedavno lansiranje rakete Starship. Bilo je to lijepo za vidjeti. Zvao sam Elona. Pitao sam, Elone, jesi li to ti učinio? Rekao je, da, ja sam. Pitao sam, ko drugi može to učiniti? Mogu li Rusija ili Kina? Rekao je, ne. Pitao sam, mogu li Sjedinjene Države to učiniti osim tebe? Rekao je, ne, to niko ne može učiniti. Onda sam rekao, zato te volim, Elone. Stručnjaci kažu kako Trumpova pohvala Muska govori o projeciranju snage i moći na globalnoj sceni. Ta ideja o tome da li smo mi jedina zemlja koja to može učiniti. Oh da, mi smo jedina zemlja koja to može. I mislim da Trump može koristiti ovu sliku o Musku ne samo kao tehnološkom poduzetniku, već i kao vizionaru, geniju, kako bi podržao ideju da on ne ide naprijed kao pojedinac, već svi zajedno kao nacija. Tokom govora, Trump je pristalicama rekao čime će se rukovoditi dok bude obnašao funkciju predsjednika. Ja ću se rukovoditi jednostavnim motom dana obećanja, ispunjena obećanja. Održat ćemo svoja obećanja. Jedno od tih obećanja bilo bi ono što on naziva zlatnim dobom Amerike.